za ovotjednu vinsku preporuku idemo do naše Slavonije. Iz zadarske vinoteke Atrox stigla su mi dva zanimljiva vina s neobičnim nazivima te još unikatnim etiketama. Anđeo s greškom, omaž je istoimenom drugom studijskom albumu domaće rock grupe Vatra. Vino čini kupaža u omjeru 90% graševina i 10% chardonnay. Zanimljivost je ta što se radi o vinu koje je bilo 20 dana u kontaktu s kožicama, i to u amfori, nakon čega je odležalo 12 mjeseci u hrastovim barik bačvama. Krasi ga izrazita elegancija, gdje se isprepleću note zrele kruške, žute jabuke i bijelog cvijeća. Tijelo je zaobljeno, a prati ga slasno-slani, dugi mineralni završetak. Čaruga je internacionalni blend od Cabernet Sauvignona i Merlot u omjeru 50-50. Nakon ručne selekcije i fermentacije, vino će odležati godinu dana u kombinaciji bačava hrasta i kestena, koje će ga zaobliti te usmjeriti na daljnje razvijanje. Čarugu oplemenjuje naglašena voćnost, zrelih borovnica, malina i crnog ribizla, ali tu su i začinske note tosta, vanilije i marcipana. Vino je vrlo pitko, a zbog svoje izražene voćnosti bit će dobar partner širokom izboru jela. A politikove, vinske etikete, dijelo su strip crtača Davora Šunka, a svojim intrigantnim dizajnom sugeriraju sam stil vina. Profinjeni anđeo s greškom najbolje će se sljubiti s tjesteninom s tartufima i pršutom, a buntovničku čarugu poslužite uz june češnicle u umaku od gljiva. Živjeli!